Dobar dan, ja sam Dino i danas radimo špecle sa sirom, lukom, špekom i razno raznim stvarima. Prvo da pojasnimo šta su špecle. Špecle su domaća tjestenina, porijeklom iz Austro-Ugarske, koje možete sresti po Austriji, Švicarskoj, Njemačkoj itd. a i u našem Zagorju pod jednim drugačijim imenom. Stoga krenimo na posao. Ovdje imamo brašno, imamo jaja, imamo vodu. Bitno napomenuti da svakih 100 g brašna ide jedno jaje. Te ćemo prvo staviti jaja u brašno. Te malo vode. I počinjemo miješati. Miješate dok vam smjesa ne bude po vašem ukusu. Ja preporučam da smjesa bude malo čvršća, da ta tjestanina ima malo, kako se kaže, da bude pod zub. Ali malo po malo vode i to je to. Eto ga, kad ste dobili ovakvu konzistenciju tijesta, znači da je gotovo, barem po mojem ukusu. Sada, znači, ovdje imamo kipuću vodu u koju ćemo, na koju ćemo staviti ovo pomagalo. To inače se služi za parenje razno razne stvari, ali mi ćemo danas iskoristiti za kuhanje naše tjestenine. Ovdje imamo i bešamel koji smo prethodno napravili, znači na maslacu prepržili tijesto i dodali mlijeka, koji ćemo sada također lagano dovršiti. Vatri. Malo se zgrudao pa ćemo dodati i malo mlijeka. Još. Ok. Miješati. Ok, kad smo ga izradili, samo ćemo ga začiniti. Znači soli. Malo muškatnog oraščića. I malo papra. I još jednu pomiješanju. Bešamel nam je gotov i bacamo se na kuhanje tijesta. Ok, znači da postupak je ovakav. Smjesu, znači, stavljamo na našu ploču. Te ga protisnemo u vodu. Tijesto pada u kuglicama, te mu treba doslovno 30 sekundi dok se skuha. Pazite da vam ne pada sa strane. I proces ponavljate dok ne iskoristite cijelu smjesu. Eto, naša tjestenina je tu gotova. Procijedili smo je i malo se ohladila. Ovdje imamo bešamel i ovdje smo prethodno malo ispirali luk i komadiće slanine. Sad ćemo to sve pomiješati. Prvo ide bešamel. Zatim ćemo staviti luk i slaninu. I sve ćemo promiješati. Eto, kad ste dobili kompaktnu smjesu, punimo ovu naše posudice koje kasnije idu u pećnicu. Kada smo napunili naše posudice, još ćemo gore posuti sa sirom. Eto ga, završili smo. Sad ovo ide u pećnicu na 180 stupnjeva na nekakvih 15 minuta, dok ne dobijete zlatnu koricu gore. Za kraj ćemo malo posipati sa peršinom i to je to. Dva teka.